Ajmo Palovčani, ajmo, ajmo! Al poslije ćemo trčati zajedno. Vidiš da nisi ga prepoznaj, jeba. Ne znaš ko je to. Prijatelji i posjetitelji Žumberka, evo čast mi je kao župnik Sošički vas danas pozdraviti ovdje. Prije 25 godina, nažalost, Sošice su izgubile svoga sina, slobodno ga mi zovemo Sošičkim žumberačkim sinom, ali dobili smo hrvatskog heroja i to je na čast svima nama i zbog toga ovaj tjedan se rado sjećamo dragog pokojnog pilota Sošičkoga Miroslava Perisa i upravo on nas je danas okupio da svojim sudjelovanjem sportskim ili bilo kakvim drugim molitvenim da evo se sjetimo njega i da ne bude jedan od mnogih zaboravljenih u Hrvatskoj, nego da bude zaista ponos svima nama i da bude primjer čovjeka žumberčana uskoka koji je evo nije žalio ni minutu svoga života dati za domovinu i za svoj narod. Pa je upravo zbog toga ovdje smo na početku ove komemoracije ovog kratkog programa danas se pomoliti za pokoj njegove duše. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napas, nego izbavi nas od zla. U blaženom usnuću podaj, Gospode, vječni pokoj vas za spominjanom slugi svome Miroslavu Perisu i učini njemu vječni spomen. Vječni mu spomen, vječni mu spomen, vječni mu spomen. Pokoj
vječni darujmo Gospodine, počivao u miru Božjem, neka mu bude vječni spomen. Hvala župniku župe Sošice, gospodinu Marijanu Jeftimovu. Dobar dan svima i hvala vam što ste došli na obilježavanje 25. godišnjice pogibije pukovnika Hrvatskog ratnog zrakoplovstva Miroslava Perca. Pozdravljam sve prisutne, a posebno obitelj Peris, suprugu Snežanu i sina Ivana, gospodina Ivana Selaka, kolegu Pivolka, predstavnike grada Samobora, Karlovca i općine Žumbera. Župnika župe Sošice Marijana Jeftimova, učesnike prvog maratona Karlova Sošice i malom bojnikom Mira, kao i sve predstavnike Mira i sve ostane bojnice. Miroslav Perec, pilot i pukovnik Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Rođen je 1. veljače 1961. godine u Karlovcu, kamo su njegovi roditelji Ilija i Dragica, rođena Bojić, doselili iz Sošica. Po završetku osnovne škole Banija u Karlovcu, Miroslav je odlučio poći u srednju zrakoplovnu školu u Mostaru. Svoje buduće zvanje vojnog pilota usavršio je u Zadru i Puli. Bio je najbolji đak u svojoj klasi. Bihać mu je bilo prvo radno mjesto. U Karlovcu se oženio gospođom Snježanom, rođenom Vučić, iz tog braka rodio im se sin Ivan. Miroslav Perec pomaže u planiranju i realizaciji preleta hrvatskih pilota i njihovih borbenih zrakoplova MiG-21 iz Bihaća u Hrvatsku. U veljači 1992. godine napušta JNA i stavlja se na raspolaganje Hrvatskom ratnom zrakoplovstvu. Kobnog 14. rujna 1993. godine pilot Perec javlja se dobrovoljno za akciju protiv agresora koji je tih dana slao svoje smrtonosne projektile po Sisku, Zagrebu, Karlovcu. Vraćajući se sa uspješno izvršenog zadatka, njegov MiG-21 zvan Osvetnik Vukovara pogodile su neprijateljske rakete kod mjesta Stipan u općini Gvozd, Vrbimost. Opraštajući se od palog hrvatskog i žumberačkog viteza, zapovjednik Hrvatskog ratnog zrakoplovstva i protuzračne obrane, general pukovnik Imre Agodić kazao je: kao što je bio prvi u svojoj klasi u školovanju, tako je i u ratu za Hrvatsku pokazao sve osobine koje se traže od pilota. Hrabrost, znanje, vještinu, spremnost na odricanje i entuzijazam. Iskazao se u oslobađanju okupiranih krajeva domovine. Njegova smrt veliki je gubitak. Odajemo mu priznanje za sve što je učinio i bio spreman učiniti za Hrvatsku. Gubitak ovog mladog, hrabrog i samozatajnog čovjeka osjetili su njegove kolege. Šira, a osobito uža obitelj, koja je tog dana izgubila brižnog oca i supruga. Uz vojne počasti 27. rujna 1993. godine na Karlovačkom groblju Hrnetić pokopani su posmrtni ostaci hrvatskog viteza Miroslava Perca. 2012. godine u Sošicama podignuta je spomen lista. Pozivam gospodina Ivana Selaka, brigadira pilota Hrvatske vojske, da nam se obrati sa parije. Thank you.
Dragi prijatelji, dragi moji Žumberčani, dame i gospodo, obitelji poginulog hrvatskog viteza Peris Miroslava. Jučerašnji dan je dan tuge za sve nas. To je dan tuge, ali dan i dan ponosa. 14.9.1993. godine na borbenoj zadaći poginuo je vitez hrvatski pilot Miroslav Peris. Tog kobnog jutra, jutra koje bih htio da se nikada nije dogodilo, poletili smo zajedno na borbenu zadaću. Poletili smo zajedno, ali Miroslav se nikada vratio nije. Zadaću smo izvršili. Cilj smo uništili. Ali kako reći da je zadaća bila uspješna kad se moj bratius vratio nije? Tko je bio Miroslav Peris? Miroslav Peris je bio čovjek iz ovog kraja. Bio je sin ponosnih Žumberčana. Bio je suprug, bio je otac, bio je brat. Bio je pilot Hrvatskog ratnog zrakoplovstva koji je rekao: ok, idem, jer tuku i po mom Karlovcu, i po mojoj Jaski, i po Jastrebarskom, i po Dugoj Resi. Idem. I išao je. Otišli smo skupa. Sjećam se, kao što sad gledam vas, tako se i sjećam i tih trenutaka. Poletili smo zajedno, sa moje desne strane iza je bio Miroslav u svom zrakoplovu. Odmah nakon polijetanja, jako nisko, kad smo lizali krovove kuća gradića, to vam jedno naselje u Gorici, znam da sam zadnji put pogledao u pravcu Perisovog aviona i pogledao sam u lijevu stranu i vidio, bilo je rano jutro. Pogledao sam u lijevu stranu i vidio sam ogromnu kuglu, crvenu kuglu izlazećeg sunca. Pilot ne smije imati slabosti. Znam da u tom trenutku slabosti da sam se pitao da li ću ga i sutra vidjeti. Bio je to samo trenutak slabosti i nakon toga sam se pretvorio u borbeni stroj. Nažalost, to izlazeće sunce sutra nije vidio Miroslav Peris. Svi ljudi kažu da, i ja sam to do tada govorio i vjerovao i bilo mi je lijepo. Kad se rađa nova zora, kad sunce izlazi, to je zaista nešto lijepo, to je nešto fantastično, to je rađanje novog dana, to je rađanje novog života. Od 14.9.1993. godine ja mrzim izlazak sunca. Ko što rekao, zadaća je bila izvršena, cilj smo uništili, a to nije bila zadaća. Zadaća ne može biti uspješna ako si izgubio prijatelja, ako si izgubio kolegu, ako je tako čovjek vidite spao. Dragi moji Žumberčani, obitelji Peris Miroslava, budite ponosni na svog žumberačkog sina. Budite ponosni na svog supruga, budite ponosni na svog oca, budite ponosni na svog brata. On izgubio život. Dao ga je na oltar domovine, kao i mnogi drugi vitezovi, kao i mnogi drugi hrvatski branitelji. To su ljudi koji su pali da bismo mi živjeli u slobodi i miru. Za mene, želim vjerovati i vjerujem,
da njihova žrtva neće biti i nije uzaludna. Sva čast i slava pripada svim hrvatskim braniteljima. Neka im je vječna slava i hvala. Miroslave Peris, počivaj u miru ili leti na besima, kako je to. Hvala. Hvala gospodinu Selaku na ovim toplim i emotivnim riječima. A sada pozivam delegaciju Udruge specijalne jedinice policije Grom Karlovačke županije da položi cvijeće i zapali cvijeću. Cvijeće i zapale cvijeće. Predrag Kradić. Stjepan Cerovac. Dominik Ban. Domagoj Krišto. Igor Matičić. Može se uniti nešto povećanje. Josip Dikon. Dolšak. Sada još nam preostaje uručenje pehara i medalja učesnicima malo nogometnog turnira. Sudac gospodin Nenad Šerek. Pomažite, šta ko dobio toga? Ovo i ovo. Nismo se adekvatno pripremili. Ne, vi ćete dobiti ovo koja nije pala.
Molim. Nema veze, nema veze. Evo, ja vam čestitam, ne znam što vam čestitam, najbolji ste. Sudac. Najbolji sudac. Evo, izvolite. Idem. Najbolji je ovo jutra. A ću vam ostaviti ovo jutra. Samo ovo. Najbolji golman, Rubalčević Marko. Najbolji strijelac Tomašević Tomislav. Najbolji igrač Zember Velimir. Specijalne jedinice policije Grom Karlovačke županije, udruga Tadija Smičikas, udruga USKOK Sošice, atletski klub Žumberak, DVD Sošice i neizostavne žumberačke vile Sošice. Dragi sponzori, bez kojih također ne bi bilo moguće organizirati ovu manifestaciju su općina Žumberak, obitelj Peris, udruga Tadija Smičiglas, gospodin Željko Šajatović, gospodin Ilija Crnjenica, gospodin Ile Korvić, časne sestre Bazilijanke, župni ured Sošice, i sve drage nam žumberačke žene koje su pekle kolače i pomogle kuhati. Molim vas da svi zajedno odemo prema vatrogasnom domu na skromnu okrepu. Hvala vam lijepo i do idućeg susreta.